Na početku svih staza i puteva, u osnovi same misli o njima stoji oštro i neizbrisivo urezana staza kojom sam prvi put slobodno prohodao. To je bilo u Višegradu. Pod ovim motom iz eseja Ive Andrića staze već 41 godinu počinje u Višegradu manifestacija posvećena imenu i dijelu Nobelovca Višegradska staza. Na ponekad tvrdu i oporu Višegradsku stazu na kojoj Andrij zasnovao svoju misao o bogatstvu i ljepoti svijeta zakorače prvo učenici srednje škole koja nosi Andrićevo ime. Svjesni smo veličine i ljepote Andrićevog dela i zato se svake godine okupljamo na isto mjesto i dijelimo najljepše Piščeve misle. Ono što nas spaja neka bude ljepota mosta i grada, ljepota života i stvorenog svijeta. Od svega što čovjek u životnom nagonu podiže i gradi, ništa nije u mojim očima bolje i vrijednije od mostova, zapisao je Ivo Andrić. Njemu i njegovom junaku Alihodži teško je palo rušenje dijela ćuprije na Drini u Prvom svjetskom ratu. Sve može biti, ali jedno ne može. Ne može biti da će posve i zauvijek nestati velikih i umnih, a duševnih ljudi koji će za Božiju ljubav podizati velike i trajne građevine, da bi svijet učinili ljepšim, a ljudi na njemu živjeli lakše i bolje. Kada bi njih nestalo, to bi značilo da će i Božja ljubav ugasnuti i zauvijek nestati sa svijeta, a to ne može biti. I ove godine, 41. put, počinje Višegradska staza. Mi se trudimo da svake godine oživimo pojedine likove iz Andrićevog romana Drini ćuprija. Ove godine smo program osvježili novim junacima, kao što su Nikola Pecikoza, Pavle Ranković, učiteljica Zorka. Imali smo tu i Fatu Avdoginu koja je bila i ranije. Manifestacija Višegradska staza nastavlja se i u naredna tri dana svečanom akademijom, književnim večerima, promocijama knjiga, izložbama slika, a priredit će se i muzički programi.